Poštovani gledatelji, lijep pozdrav na samom početku emisije. Svima želim sretan Božić i naravno da iduće godine, dakle to nam je vjerojatno svima želja, iduće godine Božić proslavimo onako kako smo ga proslavljali do sada u zajedništvu, u toplini doma, slobodni i oslobođeni od ove teške bolesti, teške napasti, da tako kažem, koja nas je pratila kroz 2020. godinu. Pa eto, nek nam mali Božić donese taj dar. Uvijek znamo reći mi u narodu da je zdravlje najbitnije ovaj put. Svjesni smo nakon 2020. godine koja je na izmaku, da je zdravlje zaista najbitnije. Još jednom sretan Božić svima. A meni je čast i zadovoljstvo večeras u studiju, upravo u povodu blagdana i na posljedku, na kraju 2020. godine, pozdraviti splitsko-dalmatinskog župana, gospodina Blaženka Bobana. Gospodine Boban, dobrodošli u naš studio i na početku čestitke vama, svim djelatnicima županije i vašoj obitelji. Čestitke za sretan Božić. Hvala lijepa, još vas bolje našao i dopustite i meni na samom početku da svim vašim gledateljima, svim građankama i građanima Splitsko-dalmatinske županije, ali i cijele Hrvatske, zaželim sretan i blagoslovljen Božić. Meni ste vi zaželjeli i moje obitelji sretan Božić. Danas je upravo dan Svete obitelji. Neka je taj nukleus svakog pozitivnog društva, neka je u zdravlju, sreći i zadovoljstvu, jer to je zalog i garancija sigurnog uspjeha razvoja kako i naše županije, tako i Hrvatske, ma i cijelog svijeta. Da, obitelj je nešto o čemu skrbite i konkretno kada su u pitanju županijske obitelji. Mi ćemo o tome u nastavku, naravno mislim na projekt Tu je moj dom, ali počnemo od kraja, od zadnje i predzadnje sjednice županijske skupštine na kojima su usvojeni prije svega proračun Splitsko-dalmatinske županije, rebalans proračuna i druge važne odluke. Pa da, što se tiče zakonodavnog dijela rada u Splitsko-dalmatinskoj županiji, još 30. studenoga smo donijeli proračun Splitsko-dalmatinske županije. Ono što me posebno raduje, što ove godine smo zaista gotovo 40 dana prije samog usvajanja proračuna ga javnost, cjelokupna javnost ga je mogla vidjeti. Mogla je kroz javno savjetovanje sudjelovati pri izradi proračuna. I na neki način sve ono što je došlo u Splitsko-dalmatinsku županiju kroz javno savjetovanje smo imali vremena dodatno analizirati proračun i neke od tih prijedloga, amandmana, prije svega misli na oporbene zastupnike u županijskoj skupštini i usvojiti, jer došlo ih je, mislim, nešto ranije 9, mi smo od tih 9 čak 7 amandmana ili 6 usvojili. One koji su došli na sam dan sjednice smatramo politikanstvom, o njima nije bilo vremena ni raspravljati, a kamoli stručno analizirati. Zbog toga smo sretni. A što se tiče samog biti proračuna Splitsko-dalmatinske županije u 2021. godini, on je i dalje fokusiran na, reći ću tako, tri glavne točke. A to je demografska obnova Splitsko-dalmatinske županije, zaštita pomorskog dobra i naravno poticaj gospodarstva, malog poduzetništva, obrtništva i OPG-ovaca. Uz niz drugih infrastrukturnih projekata koje smo pokrenuli zahvaljujući i našoj RERI i europskim fondovima, moram reći da je preko 110 miliona kuna ugrađeno u sami proračun. No, proračun županijski su malo specifični, zato što je jako puno decentraliziranih sredstava. Naime, proračun, kad kažete da ima županija 1.940.000.000 kuna, onda bih neko rekao to su ogromna sredstva. Međutim, morate znati da je svega 640 miliona kuna proračun koji je izvorno županijski, odnosno i tu ima decentralizirana dijela sredstava, a sve ostalo je temeljem odluke još od prošle godine Vlade Republike Hrvatske za izradu novog modela izrade proračuna su decentralizirana sredstva za prosvjetu, za zdravstvo, za umirovljeničke domove i za niz drugih aktivnosti o kojima županija skrbi i vodi brigu. Spomenuli smo obitelj. Ona je na neki način prioritet vaših prioriteta. To je tvoj dom, to je projekt koji je
ako mogu slobodno reći, proslavio našu županiju u najpozitivnijem smislu te riječi. To je jedan od onih zaista projekata koji ne mogu naći nikakvu kritiku. Ovih dana potpisani su ugovori s mladim obiteljima. Da, potpisali smo još 31 ugovor ovih dana jer je to opet tražilo ovu drugu sjednicu o kojoj smo govorili kroz prvu točku, a to je rebalans proračuna. Kada je završila, potpisali smo još 31 ugovor ukupne vrijednosti 2.720.000 kuna, što u ukupnoj masi od početka ove aktivnosti i programa je preko 120 mladih obitelji našlo svoj dom u Dalmatinskoj Zagori ili je u rješavanju iznalaska svog doma, bilo kroz otkup zemljišta, otkup kuće, izradu građevinske dozvole, nabavku građevinskog materijala, sve ono što jednoj obitelji čini obiteljsko gnjezdo u našoj Dalmatinskoj Zagori i na otocima. Ukupno je vrijednost tog projekta do sada iz županije išlo 11.620.000 kuna i kažem preko 120 mladih. Ono što želim poručiti kroz rebalans proračuna i kroz proračun, ispričavam se, u 2021. godini ćemo još jače, još intenzivnije krenuti s tim programom. Nadogradnja tog programa, Tu je tvoj dom, je i natječaj za malo poduzetništvo, obrtništvo, OPG-ovce, koje smo također ove godine potpisali, evo, posle rebalansa proračuna, 273 ugovora, ukupne vrijednosti 7.640.000 kuna. To su uglavnom ljudi koji su opet iz Dalmatinske Zagore bili OPG-ovci, obrtnici, mali poduzetnici i nadogradnju onog projekta Tu je tvoj dom je i to. Moram reći da mnoge županije su se posljednje vrijeme interesirale, kao i niz drugih programa i aktivnosti koje smo u protekle 3-3,5 godine provodili u Splitsko-dalmatinskoj županiji, pa ćemo se lako sjetiti i projekta sufinanciranja cjelodnevnog boravka u dječjim vrtićima, kojeg je našu sreću i zadovoljstvo poslije preuzelo i resorno ministarstvo na razini Republike Hrvatske. Pa sjetit ćete se da smo prvi u Hrvatskoj krenuli sa besplatnim udžbenicima za sve osnovnoškolce kojima je županija osnivač, pa i ovaj najnoviji projekt, a to je besplatne prevozne, odnosno vozne karte preko Hrvatskih željeznica za studente koji studiraju van područja naše Splitsko-dalmatinske županije. I to u posljednje vrijeme ima jako veliki interes, poglavito slavonskih županija, Osječkoj, Vukovarskoj, Slavonsko-Požeškoj i tako dalje. To me veseli jer na taj način se širi mreža pozitivnih projekata, ali reći ću i pozitivnih vibracija što se tiče demografske slike. Drago mi je da ste spomenuli poticanje mladim poduzetnicima. Tu bi još spomenuo sigurno žene poduzetnice, kao i one poduzetnike koji su imali poteškoću u poslovanju izazvane COVID-19. Da, u pravu ste jer 4 podmjere su tih mjera. Prva je mjera poduzetnici početnici, druga je žene poduzetnice, treća je ovo što ste vi rekli, poduzetnici početnici koji su zahvaćeni ovom nesretnom pandemijom. Naime, nije isto biti poduzetnik duži niz godina i onaj koji je taman krenio 19. ili 20. On je i tako u samom početku tek u snalaženju svog poduzetničkog poslovanja i taman je došla ta pandemija. Upravo takvi su pod mjerom i jedna mjera koja je nama isto također draga, to je njegovanje i tradicijskih zanata na području naše Splitsko-dalmatinske županije i tu je, moram reći, bilo čak 50 prijava, što me posebno veseli jer ti tradicijski zanati polako izumiru nadirajući novim tehnologijama, što nije negativno, dapače, pozitivno je, ali potrebno je zadržati taj tradicijski duh, poglavito kad se od njega može živjeti i kad imate potporu institucije na čijem području djelujete. Gospodine župane, 2020. godina je na kraju. To je, možemo slobodno reći, jedna vrlo turbulentna, teška godina. Od pandemije pa do poplave u Kokorićima kod Vrgorca. Je li mogla biti godina, po vašem mišljenju, s više izazova? Kako ste se s tim izazovima nosili osobno i kao župan? Jeste li umorni? Svaki izazov dodatnu energiju i u meni, i u vama, i u svakom čovjeku oko nas, jer vrlo često kada se tako nešto izazovno dogodi, čovjek pita sebe da li u nekakvim normalnim okolnostima bi, jer čovjek, bilo koji, je
moguće da bi izdržao. Međutim, takve izvanredne okolnosti pokazuju da je čovjek i ima energiju i da može izdržati mnogo toga. A osim toga, motivacija mu je, evo, i kroz te, i kroz pandemiju, i kroz poplave, mnogi ljudi su oštećeni, ne samo u materijalnom smislu, nego i u duhovnom smislu, u moralnom smislu, u egzistencijalnom smislu. I čovjeka čini radosnim ako takvim ljudima možete pomoći u bilo kojem vidu. Pa tako i Splitsko-dalmatinska županija aktivno se uključila u saniranje i realizaciju poplave u Kokorićima. Vjerujte mi, kad čovjek dođe gore i vidi, ja sam 3 navrata bio gore i vidi, ali vidi pozitivan duh u tih ljudi kojih je to zahvatilo. S druge strane, vidi kako više tuguje i žali za onom svojom poljoprivredom u koju je uložio trud i energiju i rad i znanje, nego čak za vlastitim domom u kojem prebiva i živi. Onda čovjek vidi koliko pozitive je u tim ljudima, koliko potakne u vama dodatnu energiju da im pomognete. Mi smo na posljednjem sastanku i sa gradonačelnikom Vrgorca, ali i sa stožerom Vrgoračkim, dogovorili obveze županije u 5 točaka. Prva je točka isporučivanje plinskih grijalica obiteljima kojima je to potrebito i koji su pogođeni tom poplavom. To smo već ispoštivali i izregulirali. Druga je proglašenje prirodne nepogode. Čekali smo trenutak kada nam stožer gradski da signal da to napravimo, jer zakonski rok je 15 dana građanima da prijave štetu, kako građani ne bi bili hendikepirani zbog vremenskog perioda da prijave štetu. Čekali smo trenutak, pa smo tada proglasili prirodnu nepogodu i sada im teče taj rok prijave štete. Treća stavka je, imaju tamo nekakvo navodnjavanje, baš mikro lokacija u Kokorićima s kojoj brine jedna udruga. Njima je otišla i pumpe i električki sustav samo navodnjavanja, pa ćemo mi iza nove godine im pomoći u saniranju toga. Četvrto je, ima jedna obitelj koju brine Centar za socijalnu skrb i imaju zaista velikih problema. Mi ćemo preuzeti brigu o toj obitelji u smislu sanacije kompletno njihovog objekta, ne čekajući dok se realizira za sve ostale građane preko ministarstva. Ja moram zahvaliti promptnoj reakciji i Vlade Republike Hrvatske, resornih ministarstva kako poljoprivrede, tako i graditeljstva. I naravno, iznad svega zahvaljujem savjetniku predsjednika vlade, generalu Krstičeviću, koji je iz patriotskih razloga, ali i svoje unutarnjeg poriva pomoći drugome, odmah bio pri ruci, skočio i koordinirali smo zajednički na tim aktivnostima. Moram pohvaliti komunalnu tvrtku grada Vrgorca, a iznad svega Hrvatsku gorsku službu spašavanja. To su zaista heroji tog vremena koji energiju ulažu u takvim segmentima. Jednostavno, ne možete ostati hladan i ne pomoći tim ljudima kad njih vidite koliko srce energiju daju. I da ne zaboravim petu točku, to je Splitsko-dalmatinska županija preuzela obvezu u potpunosti platiti račune električne energije građanima Kokorića koji su pogođeni poplavom za 12. i za 1. mjesec i naravno po ispostavi tih računa i to ćemo odraditi. Da se vratimo na zadnje mjere Nacionalnog stožera civilne zaštite koje provodi Županijski stožer civilne zaštite. Kako se nosite s tisućama zahtjeva i što poručujete građanima u ovo doba, dakle blagdansko vrijeme, kako bismo čuvali jedni druge i smanjili broj zaraženih? Što se tiče našeg stožera, on odrađuje jako dobro, jako kvalitetan posao. Evo sada u vrijeme pred blagdana, kada mnogi od nas hodaju i po dućanima, opskrbljuju se za Božić. Oni razmišljaju kako će na sam Božić i Novu godinu i na Badnji dan i na Staru godinu raditi, dežurati u županiji, kako bi neko kojemu je to nužno i potrebno putovati. Moram naglasiti, Nacionalni stožer ovaj put donio izuzetno kvalitetnu odluku. Odluku koju treba percipirati na način da je zabrana kretanja između županija, a ne na način kako ćemo mi ishoditi propusnicu za bilo što nam je potrebno, a možda ne toliko važno u ovom trenutku pandemije. Ja sam upravo i danas, bez obzira što je nedjelja, posjetio naše djelatnike u stožeru, vidio kako intenzivno rade i moram reći da u prosjeku svakih 30 sekundi je ili jedan mail ili jedan poziv. No,
Moram naglasiti i na savjest građana, ljudi, idemo se strpiti do 8. siječnja. Vidite da ove mjere koje je stožer donio 15 dana ranije, već sada daju kakve takve rezultate. Ne trebamo se zanositi s tim da znamo da će biti dobro, ali ajmo učiniti sve, individualno, ja, vi, svaki građan, da doprinesemo samo disciplinom i poštivanjem ovih mjera, da uistinu će to i biti dobro i ovi rezultati, da će u konačnici se pokazati svjetlo na kraju tunela i da će ta pandemija nesretna proći. Bit će vremena i za kave u kafiću, za putovanje između županija i kod prijatelja, rodbine, ali ajmo se strpiti do 8. siječnja radi sebe, radi okoline u kojoj živimo i u konačnici radi cijele naše zajednice. Iako to nije obaveza županije kao institucije, i prije izbijanja ove COVID krize značajna sredstva se odvajali za Klinički bolnički centar Split i naše ukupno zdravstvo, tu mislim na stomatološku polikliniku, Županijski dom zdravlja, Zavod za hitnu medicinsku pomoć i tako dalje. Imali ste s tim u svezi neke značajne donacije, a na kraju i prigodni božićni dar zdravstvenim djelatnicima, ako se ne varam. Da, mi nemamo obvezu voditi brigu o KBC-u u formalnom smislu, ali obvezu kao odgovorni građani i kao odgovornost dužnosti na kojem trenutno jesam, moramo voditi računa i o KBC-u i nizu segmenata. Mi smo njima u više navrata, reći ću samo iz redovnog poslovanja, u 2019. smo 2.700.000 kuna dali bolnici za razno razne aktivnosti, projekte i koje grade. U ovoj nesretnoj pandemiji to su ljudi čelične volje, čeličnih osmijeha, moram reći. Posjećujući ih i gledajući ih kako rade, čovjek ostaje zapanjen, zadivljen. I oni, vjerujte mi, u nijednom momentu ne razmišljaju o tome kakva im je plaća, što će dobiti za nagradu, hoće li dobiti za nagradu, samo razmišljaju da budu na brigu i pažnju ljudima kojima su posvećeni u ovoj pandemiji. Zbog toga smo mi njima donirali 4 koji su im bili jako potrebna uređaja za visoku protočnost kisika. Profesor Ivić kaže da je to uređaj koji spašavaju ljude da ne završe na respiratoru. Da je više tih uređaja, vjerojatno gotovo 50% ljudi ne bi završilo na respiratoru. To su riječi profesora Ivića. S druge strane, drago mi je da ta naša inicijalna akcija je pokrenula i druge poduzetnike, pa i druge lokalne zajednice, i sada smo došli u fazu da u KBC-u imamo dostatno takvih uređaja. To mi je srce ispunjeno, zbog toga sam sretan. Sjetit ćemo se i na za 2 godine Spinraze, kada je Splitsko-dalmatinske županije prva krenula akcija za tako nešto i napokon je, evo, ugledalo jedno svjetlo pozitive na kraju tunela i za tu djecu u Spinraze. Evo, tako i danas za ove pacijente COVID-a, zbog toga smo sretni. A onda smo promišljali, pa ne moramo mi baš svaki Božić imati komoditet koji trebamo imati kao zaposlenici, idemo pokušati nešto napraviti za te ljude. I mi smo odvojili određena sredstva i za 188 djelatnika medicinske struke, spremačice, medicinske sestre, liječnike, profesore, svih oni koji su obuhvaćeni radom na COVID-u, u KBC-u dodijelili bon u naravi u vrijednosti 600 kuna, što nas, evo, 188 puta 600 koštalo gotovo 112.000-113.000 kuna. Nije mi žao, sretno im bilo i neka izdrže. Ja se nadam da ćemo mi svojim odgovornim ponašanjem, poštivajući ove mjere iz prethodnog pitanja koje smo pitali, doprinijeti tome da i oni barem tračak zrake i svjetla Božića i Nove godine dočekaju u okruženju svojih domova, svojih obitelji, znajući da i mi o njima vodimo računa, poštivajući sve mjere koje Nacionalni stožer donio. Sigurno da će to razveseliti sve ljude, jer, kao što ste rekli, sa tom čeličnom voljom, ti ljudi, kada im se pokloni pažnja, kada im se da zahvalnost,
Njima to jako puno znači. Nekad i simbolično, nekad evo ovako konkretno, ali u svakom slučaju lijepo je da ste se sjetili. Mi ćemo se sad odmoriti uz jedan kratki EPP blok, poštovani gledatelji. Vjerujte mi, oprostite, samo sekund moram u ovom prvom bloku reći kad smo u tom segmentu. Najveća pažnja je njima poklonjena kad vidu osmih na pacijentu i kad vidu da je čovjek prodisao punim plućima. To sam se uvjerio u ovih 10 mjeseci jako puno. Naravno, i iskoristit ćemo ovu prigodu da i njima posebno čestitamo i da im poželimo sreću i zdravlje. Poštovani gledatelji, odmorit ćemo se uz jedan kratki EPP blok. Nakon toga smo ponovno u studiju. U gostima nam je splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban. Nema šanse, nosim te u Aurodomus, uzet ću keš za otkup zlata, kupiti investicijsko zlato ili te zamijeniti za dukate. Aurodomus, najbolji izbor za zlato. Uživajte uz vrhunska maslinova ulja Orgula. Za najljepše zajedničke trenutke protkane osmijehom, srećom, pažnjom i ljubavlju. Kuhinje Ambijenta. Kroz život zajedno. Renomirani proizvođač medicinskih pomagala ima hit proizvod na našem tržištu, a to je zaštitna maska za lice. Maska ne propušta vodu. Može se u kontinuitetu nositi čak do 6 mjeseci. Maska je posebno dizajnirana s bočnim rupicama za cirkulaciju zraka koje su zaštićene pregibima od vanjskih utjecaja. Svaku večer dovoljno ju je očistiti dezinfekcijskim sredstvom. Za potpunu zaštitu preporučujemo upotrebu zaštitne maske za lice uz korištenje DOTS dezinfekcijskog gela koji je prisutan na tržištu u više boja. Gel u sebi sadrži i važne vitamine A, D i E, a idealan je i za nanošenje i dezinfekciju ne samo ruku, već i područja oko nosa i usta. Vrhunska i nadasve udobna maska za lice Dr. Luigi dostupna je isključivo u ljekarnama. Dr. Luigi, vaš najbolji prijatelj obiteljskog zdravlja. Prvi odabir za najam vozila. Nova Rentacar. Poštovani gledatelji, za one koji su se naknadno uključili u Potestatu ovom blagdanskom, naš ekskluzivni gost je splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban. Gospodine Boban, županija je dokazala i u ovoj kriznoj COVID godini da je to iznimno ozbiljna institucija. Unatoč svih onih koji su propitkivali ili možda propitkuju, njenu ozbiljnost, ona to dokazuje crno na bijelo. Kad kažem crno na bijelo, onda se prije svega uz ove projekte koje su spomenuli i poticaje radi o projektima županijskih tvrtki koje su zapravo i u vrijeme najvećih blokada kontinuirano radili i nastavljali se. Osigurana su naime sredstva za daljnje investicije u županijske lučke uprave, županijskih cesta, ulaganja u dom zdravlja, županijske ljekarne nastavljaju s izvrsnim rezultatima poslovanja. Dakle, ako mogu sumarno reći, za vas odmora nema.
Da, ovdje će mi zaistinu trebati malo više vremena da pojasnim neke detalje oko tih naših županijskih tvrtki koji, s obzirom da su same županije kao ustanove u fokusu, one nekako ostaju malo po strani. A vjerujte mi da generator razvoja županije upravo u njima leži. Reći ću, krenut ću od naše RERE agencije. To je agencija koja je, evo, sada već jedna od najkvalitetnijih agencija u Republici Hrvatskoj, koja je već dobila prestižno priznanje da je naša Splitsko-dalmatinska županija, odnosno ta agencija, RERA županijska, najviše europskih sredstava za županiju uprihodila od svih županija u Republici Hrvatskoj. E sad, ta sredstva od europskih fondova opet su postoje tvrtke koje su na razini županije koje kroz osnivačenje županija, kroz ta europska sredstva troše same tvrtke. Reći ću, županijske ceste, županijska uprava za ceste, toliko aktivnosti je uradila u 2020. godini. Ja znam, mnogi će sada kritičari reći, a to je krpanje asfalta, to je ovo, to je ono. Ali otiđite na Brač pa ćete vidjeti prometnicu Pučišća Povlja. Otiđite u Imotsku krajinu pa ćete vidjeti preko Ričica, Studenaca i dalje prometnicu. Otiđite u Vrlički kraj pa ćete vidjeti prometnice. Što je odradila naša županijska uprava za ceste? Niza aktivnosti. Dom zdravlja. Dom zdravlja je samo u protekloj godini obnovio 12 ambulanti na području Splitsko-dalmatinske županije. I da ne zaboravim, oni su iz europskih fondova. Dom zdravlja dobio, opet zahvaljujući RERI i njihovom agilnošću, dobio gotovo 19 milijuna kuna, od kojih smo nabavili 4 mamografa, 10 rengen uređaja i još 12 nekih uređaja za snimanje. Ja ne znam točno niti kako se zovu ovog časa. Energetsku obnovu naših ustanova, odnosno škola naših, sad smo već došli do brojke od 16, samo u 20. godini odrađeno je 6. Nadalje, 2 centra kompetencije. Imamo centar kompetencije Turističko ugostiteljske škole koji je jedini u cijeloj Hrvatskoj dobio 100 od 100 bodova. I jedan od izuzetno rijetkih centara kompetencije koja je u cijeloj Europi dobio 100 od 100 bodova. Ulaganja preko 120 milijuna kuna. Europska sredstva. Pomoć RERA. Tehničko-obrtnička škola. Također smo postali dobila centar kompetencije. Te dvije škole, to je jedina županija koja je dobila 2 centra kompetencije na svom području. Pomorsko je dobro. Danas je došlo na razinu da svih 6 ostalih primorskih županija, odnosno morskih županija, konzultiraju se s nama u komunikaciji kako zaštititi pomorsko dobro na području Splitsko-dalmatinske županije. Ja znam da mi upravljamo gotovo 1/3 pomorskog dobra i to je dodatna kapisla bila da se više angažiramo, da projekt učinimo vidljivim i da i svakog građana uključimo u saniranje anomalije na područjima pomorskog dobra. I to smo uspjeli u tome do te mjere da smo i europsko priznanje Grand Prix nagradu dobili za projekt Pomorsko je dobro. S druge strane, ovdje ću uz niz drugih ustanova, tvrtki, More i Krš, mnogima izlaze iz vidokruga, ali recimo zahvaljujući Moru i Kršu i u koordinaciji s ministarstvom dobivamo novi park prirode Dinara, koji je gotovo 2/3 na području Splitsko-dalmatinske županije. Ja očekujem da će već do konca ili kroz siječanj mjesec vjerojatno biti i od same vlade proglašen, jer su sve aktivnosti oko toga završene. I ostavio sam i našu županijsku ljekarnu. Jedna županijska ljekarna, čiji je osnivač 100% županija, je izgradila gotovo pa tvornicu, vrijednu preko 75 milijuna kuna. Galenijski laboratorij u Dugopolju. I koji smo u sezoni ovog COVID-a dali na korištenje svima onima kojima je to izuzetno potrebito. Da ne govorim o nizu drugih projekata, da na zadnjoj sjednici kada smo imali rebalans proračuna županijski, je opet uprava te županijske ljekarne došla s prijedlogom iz vlastitih sredstava uložiti gotovo
gotovo 3 miliona kuna za nabavku najsuvremenijeg uređaja koji bi se u toj galenskoj laboratoriji služio za proizvodnju određenih preparata koji su potrebiti za širo korištenje našeg građanstva. Da ne govorim, županijske ceste koje su izgradile novi poslovni prostor u Dugopolju i napustit će Split i samim tim pokazati i razvoj ruralnog dijela naše županije. Da ne govorim, naš vlastiti projekt Arhiv u Dicmu, koji je jedan od najsuvremenijih arhiva, ne samo u Hrvatskoj, nego i šire, i niza drugih aktivnosti koje se baziraju opet na naša tvrtka. I moram reći, sve su završile godinu pozitivno, jedino Umirovljenički dom, jasno je zbog čega, jer uslijed ovog COVID-a on je ostao uskraćen za gotovo preko 80 ležajeva koje nije mogao popunjati s obzirom na ovu COVID pandemiju. Dogodio se pomak i u Županijskom centru za gospodarenje otpadom. U Lečevici otvaranje ponuda za izvođenje radova je prošao ovaj put bez žalbi. Kako komentirate kritike nekih od oporbenih koje dolaze zapravo iz oporbenih redova, koje idu u pravcu da je Lečevica potpuno promašen projekt, da je to krivi koncept od početka? Pa dobro, možda su otvaranje ovih ponuda i dolazeći do kraja sa tim projektom u ovoj pripremnoj fazi do kraja. Naime, sada je vrijeme evaluacije tih 4 ponude koje su stigle. Zatim se nadam negdje u rano proljeće potpisivanje ugovora sa izvođačem i početak samih radova u pripremi ishođenja građevinske dozvole i samih radova tamo. Naravno da je bilo kritičara. Bilo je onih koji su dugi niz godina potplitali noge, rečeno našim žargonom ovdje, u realizaciji tog projekta. Vjerojatno iz razloga što su oni imali nekakav drugi koncept. Koncept koji se ne bazira samo, i sad ću to po prvi put reći, koji se ne bazira samo na brizi o očuvanju okoliša. Ma što god iz ovoga iščitali, ja sada, kad su već ponude tu i kad su otvorene, to jednom moram javnosti i kazati. Pretpostavka za to je i to da saborski zastupnici u jednom trenutku glasaju nazad 3,5 godine, 4, glasaju za taj projekt Lečevica iz iste one političke opcije iz koje ministar ne daje suglasnost, tadašnji ministar ne daje suglasnost za takav projekt. Pametnom dosta. S druge strane, paralelno sa Lečevicom, ne smijemo nikako izgubiti iz vida i ove druge aktivnosti koje jesu, a to su pretovarne stanice, 6 pretovarne stanice koje imaju građevinske dozvole, paralelno s ovim projektom kreću, i otvaranje reciklažnih dvorišta, čija je obveza lokalnih zajednica. Sretan sam da u posljednjih godinu dana je jako puno pomaka napravljeno u tom, tako da sada već imamo 10 reciklažnih dvorišta po našim lokalnim zajednicama, 9 mobilnih reciklažnih dvorišta, 13 ih je na dobivanju građevinske dozvole. I ja očekujem da kroz 2021. godinu će gotovo 2/3 naših lokalnih zajednica imati reciklažna dvorišta. Paralelno s tim, nazad mjesec i pol dana, je otvoreno napokon i prvo reciklažno dvorište za građevinski otpad na području naše Splitsko-dalmatinske županije. Pomak je vidljiv. Ono što moramo dodatno svi skupa raditi, a to je edukacija naših građana. To je zaista napraviti izuzetan napor da svijest o brizi okoliša dođe do svakog od naših građana. Jer vjerujte mi, uludo i reciklažna dvorišta, pretovarne stanice i konačnici Lečevica, ako nećemo odvajati otpad na kućnom pragu i ako nećemo ovu nesretnu brojku koja jeste sad u našoj županiji, a to je niti 3% selektiranja otpada na kućnom pragu, dignuti na razinu barem 20 ili 30%. Barem 20 ili 30% do otvaranja centra Lečevica. Svi ovi projekti i napori će biti uludo ako ne prisvijestimo građanima da je najvažniji segment u svemu tome odvajanje otpada na kućnom pragu. Vratimo se i na prethodno spomenute programe poticaje i potpore poduzetnicima, početnicima, ženama u poduzetništvu, poduzetnicima koji su imali poteškoću u poslovanju izazvane pandemijom COVID-19. E sad, tu ostaje pitanje kako ste uspjeli usprko svemu u proračunu osigurati tolika sredstva. Jeste li možda uzeli od nekoga?
Pa već sam jednom dijelom i odgovorio kad sam rekao da u proračunu za 2021. imamo ugrađenih čak 110 miliona kuna iz europskih sredstava. To nam se događalo i kroz 2020. U samom početku izrade proračuna 2020. nismo ni mi računali na tolika sredstva. A onda se dogodilo da smo mogli dio sredstava koji moramo energetske obnove škola raditi, mogli smo, evo na tom primjeru, nismo morali iz matičnih sredstava jer smo paralelno s tim kandidirali projekte Europske unije i dobili sredstva. I onda smo ih mogli prenamijeniti za poduzetništvo i početništvo. I tako niz drugih aktivnosti koje smo, zahvaljujući i požrtvovnošću rada županijskih službenika, ali i našoj reri, izvukli određena sredstva iz projekata Europske unije. I reći ću vam nešto. Znate da danas, zahvaljujući europskim sredstvima, gotovo 1/3 plaća u samoj instituciji županije se pokrivaju iz europskih sredstava. I tu smo našli jedan dodatni kapital, a dijelom smo i sami sebi uskratili i uobičajene financijska sredstva i za božićnice, i za uskrsnice, i za regres. Smanjivali smo, nešto smo dali ljudima, ali smo smanjivali i iz tog dijela smo našli određena financijska sredstva. Nećemo ovom prilikom zaboraviti ni vrijedne mjere Vlade Republike Hrvatske za održavanje opstanak na tržištu naših poduzeća, poglavito malog i srednjeg poduzetništva. Kakva je inače suradnja s Vladom Republike Hrvatske i pojedinim ministarstvima? Mislim da se tu radi o milijardama kuna, počeo od prometa, gospodarstva do evo, zaštite okoliša, aglomeracije. Ovo što je Vlada najprije onim mjerama u peti mjesec, pa sada ovim novim mjerama od nazad 10-15 dana u pomoć gospodarstvenicima priskočila, uistinu je izuzetna hvala i hvale vrijedna politika koju provodi Vlada Andreja Plenkovića. Ali ja ću ovdje istaći dvije komponente koje je neposredan kontakt nas Splitsko-dalmatinske županije sa Vladom će biti vidljiv u 2021. i 2022. i sljedećim godinama. A bit će vidljiv kroz veliki broj gradilišta na području naše Splitsko-dalmatinske županije. Gotovo 5 milijardi kuna imamo u 6 aglomeracija. Trogir, Kaštela, Solin, Split, Triljska aglomeracija, Sinjska aglomeracija, Imotska aglomeracija i Hvarska aglomeracija. Gotovo 5 milijardi kuna. Već danas su pokrenute akcije, evo u grad Kaštela je već počeo konzumirati iz tih aglomeracija, grad Sinj također, iz tih projekata, a to vam je vodoopskrba i odvodnja gotovo na cijelom području naše Splitsko-dalmatinske županije. S druge strane, prometna infrastruktura. Mi uistinu nemamo financijskog potencijala za sve ove prometne projekte koji se planiraju. Ja ću reći da evo, tunel Komorijak, čitali smo neki dan da je prva faza tunela probivena, da se nastavlja dalje intenzivno raditi i da negdje se u 3. i 4. mjesec planira i postavljanje mosta nad Cetinom za obilaznicu oko Omiša, spuštanje na Nakličku, odnosno Tugarsku cestu i dalje prema Žrnovnici. Zatim, otvorene su ponude za nadvožnjak nad Širinom, u Solinu, gdje će u mnogome ubrzati promet. Ponude su, evo ovih dana će biti otvorene i za zapadnu rampu na ulazu u grad Split. Zatim će Mravince TTS, također su otvorene ponude, ima upita, mislim da će biti izvođač vrlo brzo izabran. I ono što je primarno izuzetno važno radi razvoja zapadnog dijela cijelog naše Splitsko-dalmatinske županije, to je tunel Kozjak, odnosno bolje rečeno čvor Vučevica D8. Se očekujemo da će ovih dana biti raspisan natječaj i nadam se pokretanju samih radova već u rano proljeće na toj dionici. Evo, to su projekti koje, a da ne zaboravimo, moramo da ne bi bili prema lukama nepravedni, a i prema aktivnostima koje provodi Lučka uprava Splitsko-dalmatinske županije. Luka Omiš
Otvorene su ponude vrijednosti 89 miliona kuna i ovih dana očekuje se potpisivanje ugovora i sami početak radova. Paralelno s tim radi se luka u Sućurju, radi se luka u Kaštelima. To su sve više desetaka milijunski projekti za dobrobit tog područja ili mikrolokacija na području naše Splitsko-dalmatinske županije. Valjda kroz ove parametre, prometne infrastrukture, aglomeracije, luke, je jasan odnos Splitsko-dalmatinske županije, bolje rečeno vlade prema Splitsko-dalmatinskoj županiji, i mislim da dodatna pojašnjenja nisu potrebna uz ove generalne mjere vlade uslijed ove pandemije COVID-a. Da, možemo konstatirati da ministri uz sve ova ograničenja i sve što smo prošli rado dolaze u našu županiju, za razliku od nekih prijašnjih vremena kada su je zaobilazili. Mi sada zaista možemo svjedočiti tome da ova vertikala jako dobro funkcionira između vas i same vlade, neka tako i ostane. Vidim da u proračunu niste zaboravili ni program javnih potreba u socijalnoj skrbi županije za 2021. godinu. Kroz ovu godinu su ta sredstva bila skoro 8,5 milijuna kuna. Izvornog županijskog proračuna je 29,5 milijuna kuna iz decentraliziranih sredstava. O tome se u javnosti premalo govori, ali više o milijun kuna županija godišnje izdvoji kao pomoć socijalno ugroženima i oboljenim, te 140 tisuća kuna kao pomoć onima kojima je radni odnos prestao zbog posljedica koronavirusa. Kako to se izgleda, uz možda još komentar pomoći za novorođenu djecu, izgradnje objekata i brže opreme za domove za starije i podmirivanje troškova ogrijeva, financiranje domova za starije i nemoćne osobe. Puno tih stavki ima. Idemo. Da, prije nego rečem dvije riječi vezano za vaš upit, vezano socijale, ja moram primijetiti da ste jako dobro informirani oko aktivnosti i konkretnih podataka, svaka čast. Ali reći ću, vi ste prije samog postavljanja pitanja konstatirali kako su ministri vrlo često ovdje. Radili smo jednu analizu i statistiku. Na razini državnih odvjetnika, na razini državnih tajnika, svaki dan u prosjeku imamo jednog državnog tajnika na području, u prosjeku na području županije. A na razini ministara svaki tjedan imamo jednog ministra u posljednjih, od kad smo radili analizu, u posljednjih godinu i pol dana. Ne, to sam primijetio, to je čisto uistinu, jer dugo pratim rad i županije i vas. Prije se odlazilo u Zagreb ministrima, sada oni dolaze ovdje. Uistinu je, evo, kažem, radili smo tu analizu, to nas je interesiralo. Ja se sjećam vremena, ne kao župan, ali kao gradonačelnik Solina. Da sam u četiri godine samo jednom vidio jednog ministra u mom gradu. No dobro, to je neka druga tema koju ćemo vjerojatno oko toga negdje u peti mjesec ili četvrti, peti mjesec detaljnije analizirati i govoriti o toj temi. Idemo na socijalu. Posvećeni smo socijali i potrebitima kroz socijalu. Od mjera kad smo govorili za studente, za prijevoz, za tu je tvoj dom, za niz, zaboravili smo također jednu mjeru gdje smo jedna od rijetkih županija koja daje financijsku pomoć i svakom novorođenom djetetu na području Splitsko-dalmatinske županije. Ne zaboravite, to ih je negdje u prosjeku, daj Bože da ih je više, ali negdje oko 4100 ili 4200. Naravno, to je kategorizirano u odnosu na razvoj pojedine lokalne zajednice i sigurno da veća reka financijska sredstva dobivaju obitelji iz ruralnih dijelova i otoka, jer u konačnici to je naš smjer razvoja naše županije i smjer aktivnosti kroz demografski razvoj naše županije. S druge strane, niz drugih jednokratnih pomoći, dakle, za potrebite, bolesne, odlazak u Zagreb na liječenje, bilo koje drugog vida, je gotovo tjedno imamo 5 ili 6 zahtjeva kojih reguliramo u tom segmentu. Ogrijev koji u suradnji s lokalnim zajednicama rješavamo, jer tu moram pohvaliti veliki, veliki dio lokalnih zajednica koji zajednički sudjelujemo u tom projektu za ogrijev za potrebite i niz drugih aktivnosti. No, socijalni segment je i izgradnja hospicija, gdje smo sada već imamo u Imotskom, u Makarskom, u Sinju hospici i u suradnji s gradom Splitom u famoznoj
zgradi Matošić, sjećate se, dvije sestre humanitarke. Tako je, koje su ostavile gradu Splitu izuzetno vrijedan objekt. Zajednički radimo na projektu nadogradnje hospicija i očekujemo već kroz drugi i treći mjesec sami početak, intenzivniji početak samih radova, odnosno radovi su već počeli, ali prvi dio grad Split je uzeo kao obvezu za sebe, a mi u 21. uskačemo u taj projekt temeljem sporazuma koji smo potpisali. Zato, jer moramo voditi računa i građanima našim i slabijeg imovinskog stanja. Jer oni su ogledalo i nas. Oni su ogledalo i građana koji žive na neki način, ajmo reći, barem prosječan ili više od prosječnog svakodnevlja. S druge strane, što se tiče umirovljeničkih domova, strategija nam je dislocirati i proširiti umirovljeničke domove opet u ruralni dio županije. Strateški smo to već precizirali. To su Dragljane, odnosno Vrgorački kraj, to je Cista Provo, odnosno Imotski kraj, i to je Vrlika, odnosno Sinjski kraj. Već smo intenzivno krenuli u realizaciju toga, do te mjere da smo u Dragljanima dobili već građevinsku dozvolu. U suradnji s ministarstvom, iskreno se nadam da će se iznaći i financijska sredstva u samom ministarstvu, sami to ne možemo podnijeti, ali sreća je što smo mi našu školu u Dragljanima prenamijenili za takvu namjenu. Bili bi sretniji da i dalje ostala škola, ali što je tu je. Bolje je koristiti za ovu namjenu nego da ostane napuštena i neizgrađena. Takav isti model ćemo primijeniti za ove dvije lokacije i na taj način rasteretiti, a nadam se i pomoći budućim korisnicima domova, jer mislim da će im biti ljepše u prirodi i ambijentalno i jeftinije u konačnici i pomoći radnoj snazi, odnosno novim zapošljavanjima u ruralnom dijelu naše županije. I nekako smo, evo, upravo s ovim došli na kraj razgovora. Na početku smo našim cijenjenim gledateljima čestitali Božić, a sada na neki način pogledamo u 2021. godinu, pa možda, evo, našim građanima Splitsko-dalmatinske županije, jedna poruka od vas, župane, sa željama za 2021. godinu. Što poslije ove 20. reći? Mislim da je najbolja poruka, ajmo što prije zaboraviti 2020. godinu. Takva je kakva je bila, ali ajmo je zaboraviti. Ajmo se usmjeriti na 21. Ajmo sve svoju pozitivnu energiju, sve svoje pozitivne naboje, emociju, sve usmjeriti na prosperitet i razvoj. Prije svega, osobni, obiteljski, radne sredine u kojoj obitavate, živite i radite. Ajmo doprinijeti da što više doprinesemo na osobnom planu razvoju svoje sredine i zajednice u kojoj živimo. Na taj način će biti ogroman udio u razvoju i naše županije i cijeljena Hrvatske, vaš osobni udio, a nama poticaj da još više energijom i još više i volje i elana i rada ulažemo za prosperitet i naše županije i cijeljena Hrvatske. U to ime neka vam je, reći ću, sretna nova, ali ona nekoć stara godina, i neka vašim obiteljima, čiji danas dan slavimo, bude sretno i blagoslovljeno u 21. godini. Mi se naravno pridružujemo željama, evo, vama za ove blagdane, vaše obitelji, naravno svim zaposlenicima županije i u konačnici svim našim građanima Splitsko-dalmatinske županije. Neka im je na dobrodošlo novo lito 2021. Poštovani gledatelji, bilo je ovo božićno izdanje emisije Poteštat. Mi ćemo se gledati i idućeg tjedna u isto vrijeme. A do tada, lijep pozdrav, do gledanja. Pokušajte se opustiti koliko god možete, ako ništa drugo, uz naš program koji slijedi kroz cijeli ovaj tjedan, a koji će kulminirati i s našim novogodišnjim programom. Toliko od nas. Još jednom sretan i blagoslovljen Božić. I naravno, ostanite uz naš program. Do gledanja.